Danas je obavljen ukop i klanjana dženaza za 29 identifikovanih tijela Bošnjaka civilnih žrtava rata stradalih u Zvorniku 92. godine. Dženaza nama se u prisustvu velikog broja porodica, rodbine i prijatelja nastradalih klanjala na lokalitetu Šehidsko mezarje u Gornjoj Kalesi. Dženazi je prethodilo polaganje cvijeća kod srednje škole u Karakaju, mjestu zatvaranja civila sa područja općine Zvornik. Na Šehidskom mezarju u Gornjoj Kalesi veliki broj Zvorničana se oprostio od svojih najmilijih. Klanjana je dženaza i obavljen ukop 29 tijela civilnih žrtava stradalih u zločinima počinjenim u Zvorniku 1992. godine. Dženazu je predvodio Reisul Ulema Mustafa Efendija Cerić. Sa ovom dženazom zaokružujemo brojku od 644 ukopana tijela ovdje na ovom prostoru gdje planiramo izraditi memorialni centar. I ukopna mjesta su samo jedan od objekata što je projektom predviđeno. Imamo urađeni projekat, građevinska dozvola, sve potrebne papirologija je završena. Kad je u pitanju ukop tijela, mi imamo još ukopanih tijela po seoskim mezarima gdje su porodice žele, jer porodica je ta koja odlučuje gdje će ukopati svog najmilijega. Tako da imamo organiziranih mjesta kao što su Đulići, Klisa, Divić, pa imamo na Kučić Kuli, znači gdje su porodice željele. Žrtve su većinom nađene u grobnici Crni Vrha, najmlađi među njima je Edin Muratović. Prije 6 godina sam ukopala jednog brata, sad je ovaj što ga kopamo najmlađa žrtva, to je Edin Muratović, nepuni 18 godina. Sve što kažemo, sve nam je malo. Bratića. Pa imam još šestero da ukopam muža, brata, od Bratićne dvoje sina, od Amidžića dvoje sina, da imam šta da reći. Da, to je zločin, posljedica agresije, genocida, etničkog čišćenja i jednog fašističkog plana i programa. Gotovo jednak zločin tome je negirati to. Negirati, mada cijeli svijet zna šta se ovdje dogodilo. A još uvijek ima ih koji negiraju i zločin, i etničko čišćenje, i genocid. Ali evo, Haški tribunal će kroz suđenje Karadžiću mnogo toga otkriti i dokazati. Okupljeni u Gornjoj Kalesi su istakli kako su ponosni na dostojanstvo i ljudskost koju porodice žrtava iskazuju svakodnevno.